네, 오랫동안 진짜 재밌었어요. Kod nas u Zenci prva džamija nakon 200 godina izgrađena. Ova džamija prva nakon 200 godina. Zahvaljujući poretku i titoizmu koji je na svakom momentu kočio din islam i napredak islama. Ja mislim da ste idali i prije dolazio. Ja sam dolazio, ali ne bih se mogu kao razočarao sam se nekako. Što? Pa nije u redu kako treba. Yeah.